bušenje nafte u Jadranu. Stručnjaci kažu da je to 100% sigurno i svi tvrde da neće biti nikakvih posljedica. Istu stvar su stručnjaci govorili i za Meksički zaljev, gdje je život uništen za idućih 50 godina. Stoga predlažem da idu bušiti siru Švicarsku, a biser Jadrana neko stave na miru.